završili s vrlo iscrpnom videokonferencijom Vijeća za vanjske poslove u razvojnom formatu. Evo, to je posljednji takav sastanak tijekom hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije. Zadovoljstvo mi je upravo kazati kako je usvojeno 5 setova zaključaka Vijeća koji su dogovoreni upravo tijekom našeg predsjedanja. Od njih bi izdvojio 2 zaključka: potpora mladima u vanjskom djelovanju i konkretna provedba tim za Europu, tim od Europa. Također sam istaknuo da je važno djelovati zajedno, koordinirano i iskazati solidarnost. Na raspravi je također sudjelovao i glavni direktor Svjetske zdravstvene organizacije, Tedros Adhanom Ghebreyesus, koji je predstavio aktualno stanje vezano uz pandemiju, projekcije i ključne potrebe, a više puta je naglasio i zahvalio se na hrvatskom predsjedanju i na aktivnosti Hrvatske. Evo, hvala vam lijepa na tom pitanju, na ta dva pitanja. Mi jesmo dali priopćenje, čekali smo doista da vidimo naše veleposlanstvo u Budimpešti, nedavno u Zagrebu, kako bismo dobili pojašnjenja. To je znači u subotu je 6. lipnja novinar ispisao i tako neki portali, međutim mi smo ipak htjeli imati jednu cjelovitu informaciju, jedno viđenje. Tako da pozvali smo veleposlanika, on je bio evo, od 13 do 14 u ministarstvu, državnom tajnicom. Mi smo izrazili dakle, nezadovoljstvo, dakle, osudili bilo kakve radnje koje, kako smo naveli u priopćenju, unose nemir ili probleme u naše dobrosusjedske odnose. Mi smo ipak dvije države, živimo u Europskoj uniji. Ono što je jako važno istaknuti je da Hrvatska i Mađarska dijele europske vrijednosti, jer su upravo taj projekt Europske unije koji je nastao nakon svih tih turbulentnih vremena, koji nudi upravo jednu suradnju koja se inače odbija. Mi možemo reći da uz tu zajedničku povijest, ta naš pristup kada govorimo između Mađarske i Hrvatske, onda je strateški, partnerski i pragmatički. Tu se spominjala ili grad Rijeka, koja je zapravo, mislim tako, njezinu povijest, ona je uvijek bila Hrvatska. Jadransko more je bilo uvijek Hrvatsko, mi smo se za hrvatsku slobodu, za neovisnost, suverenost izborili i hrvatski branitelji su gradili u temelje ove moderne države svoje živote. Mislim, svi skupa kad smo gledali tu tešku scenu, to ubojstvo i da smo to osudili, kao i sve ostale slične slučajeve, mi se ipak nadamo da to nije slika cijeloga SAD-a, Sjedinjenih Američkih Država, s kojim i Republika Hrvatska i Europska unija imaju zajednički sustav vrijednosti, u kojem uključujemo i ljudska prava i nediskriminaciju po rasi i vjeri i nacionalnosti. Kada govorite o Hrvatskoj, Hrvatska demokratska država sa razvijenim najvišim standardima očito vjerojatno nema nekakvog razloga ili osnove da bi se ti prosvjedi održali ovdje, što zapravo na neki način sugerira činjenicu da je Hrvatsko doista društvo ima visoku, znači da je zapravo hrvatsko društvo tolerantno društvo, Hrvatska država poštuje ljudska prava, vladavinu prava. Mi sad vidimo ovdje da su diljem Europe razni prosvjedi. Dobio sam podatak da je u Berlinu na Alexanderplatzu
se prijavilo 1500 prosvjednika, a onda i se prijavilo 15.000 prosvjednika. Tako da, evo, mislim, tu očito zašto nema tih prosvjeda u Hrvatskoj, to je svakako uvijek to demokratsko društvo pravo onoga tko ih organizira i prijavljuje, dakle organiziramo i onoga tko štiti prosvjednika.